I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Evo ga, sad ćemo se za put. Saznao sam da je nova lokacija ovih vozila koja su bila na poligonu u Butmiru dole, sada su prebačena ovamo u Reljevo. Tu je nova lokacija gdje stoje ta vozila. Sada idemo dole da to pokušamo snimiti, da vidimo gdje se nalaze ta auta. Ne znam nija gdje, samo sam dobio informaciju da je dole taj novi objekat u Reljevu. Negdje pored otpada Hadžija. Znaju ovi ljudi ovdje raje iz Sarajeva koji je to otpad Hadžija, gdje se nalazi, pa ćemo probati dole da to pokušamo snimiti, da vidimo na šta liči to, jer ta vozila, kao što, evo vidjet ćete ovdje, stavit ću u opis videa gore, kako je sada stanje sa vozilima oduzetim koja su bila na poligonu u Butmiru. Njih više nema, taj video sam snimio i taj video je na mom kanalu, ali imat ćete ovdje u opisu ovog videa gore, stavit ću vam da vidite kakav je sad taj parking i na šta liči. Nema, sva auta su bukvalno premještena na ovu novu lokaciju. Idemo da snimimo tu novu lokaciju, da vidimo, nadam se da ćemo uspjeti, pa da ne dužim dalje. Kad snimim dole, snimit ću još put kako se dolazi do dole, pa kad dođemo tu, da vidimo može li se što snimiti, vidjeti na što to sada liči. Evo, prolazimo kroz Rajlovac. Sad ćemo da vidimo još, trebalo bi dole da bude, pa da se smota na lijevu stranu. Prolazimo pored Kije. Znači, još idemo naprijed dole. Evo, uspio sam potrošnju oboriti na 7.2, što je dobro pravo. Još pravo nastavljamo, ovdje lijevo se može skrenuti prema oružanim snagama BiH, ali mi nećemo skretati lijevo ni prema robotu, znači nastavljamo još pravo dole. Evo ga, skretanje za robota, ali mi nećemo tu, mi nastavljamo pravo dole. Auto otpad Rajlovac i njega prolazimo, znači Hifinu pumpu. Ćemo proći isto tako, sada bi trebali ovdje da skrenemo lijevo neki. Jeste, mislim da ovdje sada skrećemo lijevo prema carinskom terminalu, ima tablo carinski terminal, tu ćemo dati šmigavac i sada ga lomimo ovdje lijevo. Preko ovog mosta željezničkog, trebalo bi pravo da nastavimo ovdje. Trebalo bi da nastavimo pravo i sad dolazimo ovdje na ovaj most kao jednosmjerni gdje možeš proći i onda bi trebalo sad da namotam lijevo. To bi trebalo da bude ovdje negdje kako sam ja shvatio. Evo ga, prolazimo pored auto otpada Reljevo Hadžija, da vidimo jesmo na dobrom mjestu. Ovo nam je otpad, znači njega prolazim, evo ga, to je najvjerovatnije to, ta oduzeta auta, što su, da su ovdje, evo ih, to su ta nova auta, to su ta auta koja su sa Butmira premještena ovdje, evo ih, evo vidite kako to izgleda ovdje, aha, pa ćemo probat to malo bliže snimiti, bolje. Jeste, evo ih, to su ta auta, sedmice ove Golfovi, znam da su bili dole. Bila je ova Toyota policijska, ovdje sva policijska auta stavljena. Eto Raja, pronašli smo ga, znači našli smo gdje su ova auta sa Butmira završila, znači završila su ovdje u Reljevu, tu su bila, evo ih, tu sva auta što su bila dole poredana, ali ona i dalje propadaju tu. Evo ih, tu stoje, znači tu su ta auta koja su bila na Butmiru dole, zapaljen BMW, Golf i ostala auta, tu ih je more, sad ne mogu tamo ući ni prići, ali ima toga bruka, ne znam koliko se može vidjeti s videa, ali baš je dosta tih auta tu. Koja su zaplijenjena, koja su bila dole u Rajlovcu, sad su prebačena ovdje, u Butmiru dole, sad su prebačena ovdje.
Evo ih tu, dvice poredane, tamo imamo neku džetu. Ovdje zapaljene neka auta. Volvo. Šta je ono tam? Neka su čak natkrivena. Nema šta nema, stvarno je baš. Svašta ima. Baš je drago. I ovo sve propada i od ovog nema ništa. Nema se šta tu puno vidjeti, to je što tiče ovoga. Eto raja, nema, to je što tiče. Znači ta auta su prebačena ovdje. Evo kao što vidite, samo su malo bolje poslagana pod nekim hangarom, šta je već. Stoje tu. Ništa nisu bolje ni zaštićena, ništa i dalje, ja mislim da propadaju. Ovdje je kućica gdje se ulazi, ali ne daju onda se uđi, ima tu bruka auta. Šta će biti sa njima, to niko ne zna, ali šteta, šteta, šteta što propadaju ova auta. Eto. Uglavnom ja ne znam sad ko je zadužen za čuvanje ovih auta, je li policija ili neka privatna sigurnosna agencija. Vjerujte da ne znam, ali eto. To je što se tiče ovaj Mercedes, ovdje stoji i propada. Uglavnom, to je što se tiče ovog videa, nemam šta puno da dužim, da kažem. Vidjeli ste put kako da se dođe do toga. Znači, ako neko želi da vidi ta auta, više nisu na Butmiru, nego su ovdje u Reljevu, pored ovog autootpada. Reljevo ili ga autootpad Hadžija, kao što ga svi znaju. Eto, nema šta da ne dužim više, to je bilo to što sam snimio, pa do sljedećeg videa. Pozdrav!